Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje Dnevnik N1 televizije. Ja sam Marko Perožić, ovo je Vijest dana. Slučaj Bandićevih preletača sve više interesira USKOK. U slučaju Mladena Mađerana to ih je naveo Krešo Beljak svojom prijavom, a iskaz je danas dao i SDP-ov Zvane Brumnić, i to povodom navoda da mu je ponuđeno 3 milijuna kuna da se prikloni Milanu Bandiću. U Dnevniku pogledajte i ove vijesti. Sve više političkih prebjega ne veseli baš svakoga na političkoj sceni. Hoće li se Bandić umjesto zbrajanja uskoro baviti i oduzimanjem? Tko god da je kriv za neuspjeh sa poslom oko zrakoplova, na koncu će se u srijedu ispričavati Izrael, čija delegacija dolazi u Hrvatsku. Privremeni stečajni upravitelj upoznaje se sa situacijom u 3. maju. Do 6. veljače postaće poznato odlazi li riječko brodogradilište u stečaj. 18-godišnja Saudijka koja je pobjegla od svoje obitelji, koja se 2 dana zabarikadirala u zračnoj luci u Bangkoku, dobila je što je tražila. UNHCR bavi se njezinim slučajem i za sada neće biti deportirana u svoju zemlju. Jedino svojom otresitošću Bandić danas pokazuje da je ipak uznemiren pažnjom koju mu je pridao USKOK. Tome je tako dijelom zbog redovnih posjeta Kreše Beljaka istražiteljima, dijelom zbog navoda da se Zvani Brumniću nudilo 3 milijuna kuna da promijeni dresu u Zagrebačkoj gradskoj skupštini. I dok je dio aktera već danas diktirao svoj iskaz u pero USKOK-ovih zapisničara, Bandić svoj iskaz daje sutra, čitavo javnosti. Više u prilogu Elvira Mešanović. Dok je Milan Bandić fokusiran na pravoslavni Božić, mir Božji, Hristos se rodi. USKOK je fokusiran na njega. Gospodine Brumnić, jesu li vam nudili 3 milijuna kuna? Nakon slučaja Mladena Mađera, USKOK je pokrenuo nove izvide, ovog puta zbog navodnog pokušaja podmićivanja Zvane Brumnića. Nakon objave informacije da su SDP-ovcu Zvani Brumniću navodno nuđena 3 milijuna kuna za prelazak u stranku Milana Bandića, obavještavamo vas da USKOK u predmetnom slučaju provodi izvide, o kojima, s obzirom na to da su izvidi sukladno zakonskim odredbama tajni, ne možemo davati informacije. S istražiteljima se Brumnić zadržao gotovo sat vremena. Je li vam nuđen novac da biste prešli u klub Milana Bandića? Reći ću samo da sam dao izjavu na USKOK-u, evo to je to. O čemu ste dali izjavu? Jeste li potvrdili ili opovrgnuli te navode? Neću samo da sam dao izjavu na USKOK-u. Hvala. Jeste li s kim razgovarali o mogućem odlasku iz SDP-a? Ne. Nešto dalje u policijskom USKOK-u na oranicama nova saznanja o pretrčavanju Mladena Mađera došao je prenijeti Krešo Beljak. Pa ja sam čvrsto vjerovao da ga ne mogu kupiti i bio sam uvjeren u to. Dakle, nije bilo osnove da ga prijavljam. Kad je otišao je naglo, tako da sve sumnje koje su prije bile su se potvrdile. Mislim da će išta biti od ovih izvida, da će li rezultirati pravom istragom? Kako su stvari krenule, ja sam uvjeren da će biti. Navodno je Mađera ucjenjivao bivši HSS-ovac Stjepan Kožić ukoliko ne pređe Bandiću. Kožić zbog toga Beljaku najavljuje tužbu za klevetu, ova jedva čeka i napominje da se mora mijenjati izborni zakon. Izborni zakon bi trebalo promijeniti da se ovakve stvari ne događaju, jer ovo je suludo što gledamo u Saboru, ali isto gledamo i na županijskim skupštinama, na gradskim i općinskim razinama. To mijenjanje stranaka je nešto što je suprotno demokratskim uzusima. Ljudi glasaju za jedne pa onda dobiju druge. A Bandić i dalje ne odgovara na pitanja novinara, no sve je nervozniji. Sve ostalo sutra u 11 u Braškoj, hvala vam lijepo. Zašto nećete prije reći? Je li vas kontaktirao možda? Pa zato što ja vodim politiku stranke, a ne vi. Milan Bandić već je ranije prijavljen DORH-u i povjerenstvu za sukob interesa zbog navodnog prelaska Marije Puh u njegov klub. U Živom zidu žele znati gdje je zapelo s izvidima. S obzirom da evo već nekih mjesec dana od USKOK-a nemamo nikakvih informacija, ja sam ih došao priupitati ovdje u ime stranke, ima li što novoga i u kojoj je fazi taj proces. Smatram da bismo ovu političku scenu trebali počistiti jedno za sva vremena. No pitanje je do kada mogu trajati izvidi i hoće li rezultirati pokretanjem istrage. Bivši ravnatelj USKOK-a naglašava da izvide ne treba pretjerano požurivati. Mi ne možemo zapravo ljude izložiti jednoj zapravo ipak objektivno blamaži na jedan ishitren, nedovoljno promišljen način. To primarno šteti vjerodostojnosti tijela kaznenog progona,
a da ne govorimo zapravo o šteti koju trpi vaša, moja, bilo čija obitelj. A svi postupci koji su vođeni ili se vode protiv njega, Milanu Bandiću čini se uopće nisu naštetili. Zato je teško povjerovati da bi mu i najnoviji izvidi USKOK-a mogli značajnije pomrsiti račune. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. A Milan Bandić nije samo magnet za zastupnike od kojih će birači na idućim izborima vjerojatno pobjeći kao što oni sada bježe od javnosti. Očito su neki i nezadovoljni svebrojnim društvom u kojem su se našli. Odlazimo sada do našeg Igora Bobića. Igore, o čemu je tu konkretno sada riječ? Hvala ti, Marko. Odgovor ću potražiti kod mojih gostiju. U našem studiju su predsjednik Narodne stranke Reformista Radimir Čačić i saborski zastupnik iste stranke Darinko Dumbović. Dobrodošli, gospodo, u naš studio. Koja je vaša reakcija na ovo što se posljednjih tjedana događa s klubom Milana Bandića u kojem je i vaša stranka, gospodin Dumbović? Možete nam reći to ekskluzivno za N1? Pa, potpuno je jasno da osnovna politička pozicija sa kojom smo ušli u izbore, Narodna stranka Reformisti i stranka gospodina Bandića, koja je bila čisti, jasni centar, projektno usmjeren, dakle bez ideoloških zastava. To je uostalom bila i ključna poruka sa kojom smo izlazili, platforma, projekti, realizacija, projekti. I gospodin Bandić, pa i ja osobno, skromno govoreći, a naglašeno u okviru Petrinje, čiji je gradonačelnik gospodin Dumović, svoje političke karijere i rezultate gradimo na nečem što se može mjeriti. Ne? To je bila osnovna poruka. Izbori su završili kako su završili. Dva predstavnika, uprkos relativno dobrom rezultatu u Hrvatskoj, ali na kraju izborni zakon je takav, ušli su gospodin Lacković kao nezavisni, preferencijalnim glasovima iza gospodina Bandića, i ušao je gospodin Darinko Dumbović preferencijalnim glasovima, dakle zaslužio je svojim autoritetom, svojim ugledom ulazak u Sabor. To nije bilo dovoljno za klub. Pridružio se gospodin Varga, Varda, koji je došao iz HSU-a, formirao se klub. Okay. On je bio takozvani prvi prebjeg. Tako je, ali to je još uvijek i HSU je centristički prostor. On nema ideoloških pretjeranih boja ni zastava. Dakle, to je sve skupa bilo, rekao bih, prihvatljivo. Jel? Klub daje niz prednosti. Tajnik kluba, administrativno osoblje, prostorije, lakoća komunikacije, priprema za nastupe. Dakle, ima niz prednosti. Međutim, nakon što se desio, rekao bih, jedan do sad nezabilježen broj prelazaka, počevši od jedne neobične forme koju ima valjda samo Hrvatska, da imate zastupnike manjina koji predstavljaju manjine, s jedne strane u klubu zastupnika manjina, a onda ne znam koga predstavljaju, valjda sebe osobno, u recimo klubu ovdje gospodina Bandića. Imate homo duplex, imate jednu situaciju koja na svijetu ne postoji, da u opozicionom klubu IDS-a imate zastupnika gospodina Radina, koji je, dakle, u opoziciji, u klubu, a potpredsjednik je Sabora iz pozicije. On je HDZ-ov predstavnik na poziciji potpredsjednika Sabora, pa to takva jasno, stvar ne postoji. Opisali ste nam na neki način početak i kronologiju vašeg političkog braka i sada ovdje pred TV kamerama je trenutak da kažete što. Ovog trenutka mi smatramo da taj broj prebjega koji u suštini predstavljaju potpunu promjenu političke pozicije u odnosu na volju birača, kompromitira nas i našu poziciju. Ne ulazimo u sumnje zašto i tko, nego jednostavno politički ti ljudi nisu izabrani na poziciji sa koje mogu procijeniti da li da ili ne podržati neke projekte vlade, vladajuće većine kao što mi možemo. Mi možemo, ali svi ovi ljudi koji su došli, došli su jer su izabrani na drugoj političkoj poziciji. Nama je jasno šta se desilo. Nakon ovog, rekao bih, ipak neviđenog
preokreta, da strateški partner lijevog centra koji je sve potpisao, obvezao se i obvezao se da ni nakon izbora neće mijenjati kaput, to je HNS, promijeni kaput i postane strateški partner desnog centra, nakon toga je sve moguće. Naravno da onda i ovaj stampedo pojedinačnih prelaza, nakon što je cijela jedna stranka prodala svoje glasače, onda ne treba se čuditi što se to dešava pojedinačno. Mi jednostavno smatramo, ne osjećamo se ugodno u toj poziciji, ponekad nas se i proziva za stvari sa kojima zaista nemamo ništa, ne ulazimo uopće u razloge zašto ti ljudi dolaze, ali smatramo da je trenutak da počnemo djelovati samostalno u Saboru. To znači da izlazite iz kluba Milana Bandića? To znači da. Da. Mogu reći da sam donesao konačnu odluku. Ako neko ima neke odluke koje donosi, ajmo reći preko nove godine i za novu godinu, onda mogu reći da sam dobro prespavao i da sam vidio da se nalazim u jednoj sredini koja je po meni preheterogena. Skupina koja jednostavno više ne može funkcionirati kao jedna kvalitetna koalicija koja bi mogla artikulirati probleme prije svega lokalnih čelnika, evo poput mene i Ratka, mene kao gradonačelnika, njega kao župana, da bi uopće mogli razumjeti o čemu se radi kad su pitanju neki interesi. I onda normalno da je to sad proces u kojem moraš imati obrazloženja milion da bi u stvari objasnio šta ti sve skupa treba. S druge strane, kad pogledamo ovo što je Ratko rekao, da, mi kao reformisti smo donesli odluku da izlazimo iz kluba i da ćemo samostalno djelovati u Saboru i da u ovom dijelu ne možemo ništa reći da li ćemo se vezati za bilo koji drugi klub. Normalno da... Imate li nekoga na pameti? Mislim, teško je biti pa čak ni to. U postojeće klubove nećemo ne, ulaziti. Ne. Ako neko smatra da na našoj političkoj poziciji centra, korektnog centra, koji procjenjuje svojom glavom kao što to mi činimo, hrvatskoj javnosti je poznato ne često, ali kad smo smatrali da nije u redu ono što vlada predlaže, bili smo protiv. Ne? Bili smo protiv zakona o najmu stanova, zakona o osnovnom školstvu. Tako. Izašli smo na ove groteske, na ove farsi o udomiteljstvu. Dakle, kad je trebalo, imali smo stav. Načelno, mi ne vidimo ovog trenutka, i mislim da je hrvatska javnost toga duboko svjesna, mi ne vidimo ozbiljnu alternativu, bez obzira na sve propuste ove vlade, ovoj vladi. Dobro, nema druge strane. Gospodine Dumbović, kažete heterogena skupina. Do prije koji tjedan to se upravo govorilo, pa i vi bili ste ovdje u studiju, kao prednost kluba Milana Bandića. Rekli ste, može svatko misliti što želi, glasati po savjesti, ovo je sad invazija. Ovo je sad invazija. Ovo je uvatilo tolike razmjere da jednostavno čovjek se pita šta radi tu. I gledajući, ako ti slika izlazi svaku večer na televiziji da si u nekom klubu koji je klub pod nekom sumnjom i pod nekom opaskom, onda ispada da ja moram građanima reći gledajte. Ja sam ušao u taj klub preferencijalnim glasovima na liste i reformista i Milan Bandić. Znači, jedni bez drugi nikad ne bi... Zašto baš sada? Je li to vama sad previše ili se bojite da ćete biti manje bitni uz sve te ljude? To mi je manje važno. Meni je bitan miran san. Više mi je bitan miran san i da mogu doći. Gledajte, kad prođete 60 godina, kad se bavite predugo politikom, onda ste svjesni u kojoj situaciji se nalazite kada politika i kao demokracija, koja bi trebala biti živa i zdrava onoliko koliko su ljudi u njoj politički aktivni, ali kad demokracija i politika ulazi u usku ulicu i kad na kraju imate i slijepu ulicu, ja vidim da tu nema izlaza i da to nije budućnost politike i da se daje vrlo jedna loša poruka svim generacijama u budućnosti koje bi se trebale baviti politikom i nositi sadržajno politiku Republike. Gospodine Čačić, jeste li o tome obavijestili svog dosadašnjeg partnera s kojim ste krenuli u tu priču prije izbora 2016. ili će to doznati preko njega? Nismo ništa formalno o tome razgovarali. Vjerovali ili ne, ali niti gospodin Bandić kroz svih ovih prelazaka, bilo ih je, hvala Bogu, mislim, više ne znamo ni koliko, ne, nikada nije sjeo s nama i razgovarao o tome da li se nama čini prihvatljivim ili ne. Ponekad nam se možda neke od tih osoba i ne bi činile prihvatljivim, recimo, ne, da ne ulazim sad u detalje. Ili bi nam se sve činile prihvatljivim, ali bi bilo pristojno da kao ljudi koji smo osnovali taj klub, ne? Dakle, mi u stvari smo samo reformisti, je bio član kluba uz Lackovića nezavisnog i kasnije Vardu. Nismo o tome na taj način komunicirali. Ovog trenutka ovo nije neko iznenađenje za gospodina Bandića, jer mi smo javno već rekli da imamo određene rezerve. Ne? Međutim, jeste li vi sad s ovim njega preduhitrili? On je izjavio nešto prije nove godine da će on
biti taj koji će iza nove godine podvući crtu baš što se tiče reformista, jer kao u kartanju kaže treba se nakon kartaške igre podvući crtu. Čak je spomenuo da glasove tamo preferencijalno nije dobio gospodin Dumović, nego zahvaljujući njemu zapravo on ušao u Sabor. Gledajte, ja znam da oni imaju određene frustracije, što dajem za pravo da si Milan Bandić i cijela lista ima pro taj problem. Ja sam na listi bio drugi. Gospodin Demo je bio prvi. On je dobio 1100 glasova, a ja sam dobio 3 puta više od njega. 24% rezultata liste imam ja. Što znači da mi nikad ne bi dobili ti 7% da nije bilo Dumbovića, ne bi bilo mandata, ne bi bilo opće mandata. I sa svojeg aspekta gledišta mogu reći da. Odradio sam 2 godine, vrlo korektno, u interesu i stranke, i reformista, i kluba, i politike, i vlade, i svega skupa. Međutim, ovo sad dalje, definitivno, morat će se Bandić osjećati na neki način isto kao i svi ostali koji su, evo, vidjeli situaciju sa ovi ostali 10 ili 12. U to ja ne bi ulazio. Nadam se da ćemo ostati korektni i dalje. A hoće se on osjećati izdano? Hoće li vam uskratiti pomoć koju je dao vašem gradu? Vi ste, grad Petrinja je prijatelj s gradom Zagrebu i sad gledao sam baš za grad Zagreb vam je izgradio 3 igrališta, klizalište, 3 godine unazad daje po 1 milijun kuna za udžbenike, za djecu u školama. Ne. Prošle godine smo dobili 57 tisuća kuna, prošle godine smo dobili 980 tisuća kuna za knjige i ja se mogu samo zahvaliti. To je bila lijepa gesta i to nismo jedini grad u Hrvatskoj koji je grad Zagreb dao knjige. Znači to nema veze s tim što to ste nema, svi u klubu? Ne, to, jer sad se puno priča to, o tome koji je razlog zašto je neko došao u njegov klub, nema, da on ima novac grada Zagreba, da s njim raspolaže i gledajte, svakom ja ne bih volio da ono grad Petrinja ili bilo ko od budućih gradonačelnika mora klečati na kuruzama bilo kome u Zagrebu, bilo gradonačelniku koji god bio u gradu Zagreba da bi dobio neke knjige. Ja mislim da su te knjige, vam reći pravo, da na neki način sva područja, pogotovo koja su ratno zahvaćena, i abeceda da im se knjige osiguraju i da se neki život tamo dade koji je normalan i civiliziran. Dobro, knjige će sad biti očito osigurane prema općem zakonu, ako je takav dogovor ja koalicijski, ali što je s ovim drugim stvarima? Ne bojite se da ćete ostati? Što se tiče, mislim, dječja igrališta su bila, ali klizalište nije bilo. Tako da taj red veličina uvijek se na neki način napuše. Treba biti korektan. Ja sam siguran da je on to dao od srca i mi smo to od srca prihvatili i rekli jedno veliko hvala. Nadam se da nećemo trebati vratiti. Ako bude trebalo vratiti, sutra će imati novce na računu. Dobro, gospodin Čačić, niste mi odgovorili na ovo pitanje. Jeste li zapravo ovime vi, jeste li vi zapravo preduhitrili ovime Bandića u njegovoj namjeri da se riješi vas iz svog kluba? Ne znam šta su namjeri gospodina Bandića, ali naš stav je uvijek bio jasan. Ja sam malo stariji u policiji od Bandića. Ne? On je tek počinjao negdje kao mali od palube. Kad sam ja razgovarao i sa Račenom i sa svima koji su tada vodili hrvatsku politiku. Prema tome, nemamo mi tu šta puno mudrovat. Ne? Bio sam tu i bit ću i dalje. Naš stav je uvijek bio jasan i moj osobno, iako išta mogu skromno reći u ovoj beskonačno godini o hrvatskoj politici, da je svatko od mene mogao uvijek dobiti jasan stav. Ovo tako više nije prihvatljivo. Točka. To je što se tiče Bandića, da. A što je s Andrejom Plenkovićem, kakva će biti sada uloga Andrej gospodina Plenković, Dumovića što se tiče parlamentarne većine? Apsolutno. I dalje sve što bude pametno i dobro predložio dobit će našu podršku. Da li je dobro ili ne to što na drugoj strani nema ničega, to je druga tema. Ne? Nije kako mislite dobro. Nema ničega? Nema ničega, nema programa, nema ideje, nema projekta, nema ničega. Pa zašto glasate onda? Pa ne želite valjda reći da je Živi zid neka opcija, ne? SDP aha, se to bavi. Mislite? Mislio sam da, da mislite da nema ničega u vladi. Ne, u vladi ima i korektnih ljudi, apsolutno ima i loših ministara s kojima uopće nismo zadovoljni, uopće ima i boljih, ne? To je sad posebna tema, ne? Ali govorimo o opoziciji, ne? Prave opozicije, programske opozicije, ozbiljne. Nažalost, Hrvatska nema i to nije dobro. Zato se i dešava ovaj silni broj prelazaka, jer je potpuno magla je, ne postoji uopće jasan prostor u policiji. Vjerojatno pola ovih zastupnika ne bi prešlo iz SDP-a da SDP ima neku snagu, ne? Ali oni ne vide perspektivu, nažalost, ne? I to nije dobro da je tako. Ne? Zašto bi sad on vas uvažavao s vašim jednim glasom ako ovdje dobio garancije da će ova skupina ljudi kod Bandića mu osigurati ono što nema? Nema ni jednog razloga
da nas zbog jednog glasa uvažava. Ako nas ne uvažava kao predstavnika prostora gdje smo izabrani, ne, i kao neku političku poruku, nema nikakvih problema, ne? Pitam vas to zato što premijer svaki put kaže... Ne ovisi ono jednom glasu. Predsjednik vlade uvijek kaže da se njega to ne tiče, ti prelasti, jer da on nema ništa s tim, nema veze pa s HDZ-om. Pa ovdje zaista nema ništa s tim, ne? A postoji sumnja, tu su čak neki izrekli poput šefa HSS-a, da iza svega stoji zapravo Andrej Plenković. Ne vjerujem. Pa po čemu bi mi o tome trebali voditi računa, ne? Da. Mislim, ne razumijem pitanje, da, ne? Da. Dakle, pitanje, recimo... šta je sad sumlja da Andrej Plenković stoji iza toga da mi izlazimo iz kluba? Ne, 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 nego da cijela ova priča sa skupljanjem ljudi se svodi na... Gospodinu Plenkoviću sasvim, HDZ-u sasvim sigurno odgovara ovo rasulo radi komocije vladanja, ne? Ali hrvatskoj politici, hrvatskom društvu to ne odgovara. Dugoročno to je loše i za HDZ. Mi smo toga svjesni. Naš glas... brojem prelazaka prestaje biti u tom smislu bitan, ali ako gospodin Plenković i vlada žele povremeno čuti, pa rekao bih gotovo jedinu riječ kritike ili programske kritike, onda je može čuti od reformista i mi to uvijek jasno i glasno kažemo i kad idemo na konzultacije sa vladom i na samom sastanku nikad nismo krili svoje stavove i o poreznoj reformi, i o mirovinskoj reformi, i o zakonu o udomiteljstvu i tako ćemo činiti i dalje dobronamjerno i korektno. Ne? Ne zato što želimo rušiti vladu, kao što sam rekao, nažalost, alternative nema. Nego zato što želimo ovoj zemlji dobro. I ovo što je Danenko naglasio, mislim da je isto tako važno. Mi predstavljamo kontinent Hrvatske i to posebno centralnu Hrvatsku i sjevernu Hrvatsku koja je u ratu napravila puno, ovdje i osobnim žrtvama, Petrinja, Banovina, kod nas doprinosom Varaždinske pobjede, a i svemu što su napravili naše, pa i profesionalna brigada i Pume, a i ostale brigade sa sjevera. Međutim, mi nismo zadovoljni. Stvarno nismo zadovoljni. Ovo kako se prepoznaju potrebe ovog nerazvijenog dijela Banovine i Petrinje, s jedne strane, ili razvijenog dijela koji daje ključni doprinos hrvatskom izvozu i hrvatskom budžetu kroz prerađivačku industriju, a to je sjever Hrvatske, ne? Varaždin, Međimurje, Zagorje, ne? Koprivnica. Mi punimo hrvatski budžet, ne dobivamo gotovo ništa. Ali ako niste zadovoljni, zašto onda niste uskratili evo sad u ovoj situaciji potpuno potporu i rekli ok, dečki, onda nećemo glasati, bi nećemo ni projekt to bi bilo suradnje. Krajnje inteligentno, ne? To bi stvarno bio dobar potez. Dakle, šta? Pa nismo mi tu da mašemo ušima, ne? Pa mi smo tu da napravimo sve što možemo za svoje građane i moram, zaista to moram reći, u prilog predsjedniku vlade, ne? Cijeli niz primjedbi koje su bile potpuno suprotne od predloga vlade je prihvaćen. Recimo, krenulo se sa gotovo poništenjem drugog stupa, danas ga imamo. Krenulo se sa poreznom reformom koja se svodila na 600-700 kuna na godišnjoj razini za cijelu obitelj, to je ovo smanjenje PDV-a sa 25 na 13, ne? Svježe voće, povrće, meso. Hoćete reći da je to zahvaljujući i vašim prijedlozima? Apsolutno. Mi smo bili tu vrlo jasni. Mislim da je predsjednik kluba u kojem je bio gospodin Dumbović gospodin Janković je rekao da je glavni i osnovni uvjet za nekog da bude u ovome klubu da podržava vladu Andreja Plenkovića. To je njihov problem, ne? Do tad se mislilo da je to, evo, glasamo po savjesti za odluke koje to je njihov problem i ne bi se uopće bavio s tim. Da, to je gospodin Janković. To... On je predsjednik kluba u kojem je bio gospodin Dumbović. Slažem se, ali mi nismo u tom klubu, ne? Niste od sada ovog trenutka da niste. A on je to rekao jučer. Da. Ne, rekao ili četvrtak, mislim. Možda misliš, dakle, pre tri dana. Ne? Aha, znači, možda je to i bio... Ne, pa mi jednostavno, već sam to rekao, bio sam vrlo jasan, ne dozvoljamo nikom, ne, da raspolaže s našom političkom voljom i odlukama, niti zato da bi koga podržao, niti zato da bi koga ucijenio. Političke odluke Narodne stranke reformisti će donositi Narodna stranka reformisti i naravno zastupnik sa svim pravima koje u Saboru ima. Ne? Gospodo, hvala vam što ste bili gosti Dnevnika N1. Hvala vama. Tko je sve imao ili vidio američki non-paper o prodaji zrakoplova, pitanje koje se postavlja protekla dva dana. Predsjednik vlade jučer je tvrdio da ga on nije vidio, a evo i današnje reakcije iz ureda predsjednice.
Predsjednica Republike Hrvatske nikada nije zaprimila nikakav dokument, kako ga u vašem upitu nazivate, non-paper, iz kojeg proizlazi da postoje problemi u proceduri nabavke borbenih zrakoplova. Za sve tehničke pojedinosti postupka nabave zrakoplova molimo vas da se obratite nositelju postupka, Ministarstvu obrane RH. A oglasili su se iz Ministarstva obrane. Poručuju da oni u svojoj arhivi nemaju nikakav dokument. U Ministarstvu obrane ne postoji nikakav non-paper dokument u kojem se upozorava Republiku Hrvatsku da se ne odobrava prodaja izraelskih aviona Republici Hrvatskoj. Ministarstvo obrane arhivira zaprimljene akte, tako i akte i korespondenciju sa zemljama ponuđačima u postupku nabave višenamjenskog borbenog aviona. Odlazimo sada na Markov trg, tamo nas čeka Hrvoje Krešić. Hrvoje, ono što znamo, u srijedu će izraelska delegacija doći u Zagreb, tu će pojasniti svoj stav oko propalog posla. Međutim, može li se Hrvatska, osim isprike, nadati kakvom materijalnom obeštećenju koje nije neuobičajeno kada ponuđač ne uspije isporučiti ono na što se obvezao? To ovisi, međutim, Marko, o tome je li naručitelj bio prilično precizan kada je raspisivao natječaj i kada je objašnjavao pod kakvim uvjetima taj natječaj provodi. Dakle, ovdje bi se moglo lako dogoditi da neka kompenzacija Hrvatskoj ovisi isključivo o dobroj volji Izraela. Izraela koji vjerojatno želi brinuti o svojoj međunarodnoj reputaciji i o nekim partnerima, ali ipak pitanje je li Hrvatska mogla sebi dozvoliti da to bude samo u razini dobre volje. Naime, pitali smo danas Ministarstvo obrane je li u ovom natječaju postojao ikakav instrument jamstva. Obično kada se u Hrvatskoj ide u proceduru javne nabave, traži se, ako nijedno drugo, onda barem jamstvo o ozbiljnosti ponude. Dakle, naručitelj traži od onih koji pristupaju samom natječaju da pokažu da jednostavno misle ozbiljno, da su ozbiljan ponuditelj i da se sa vrlo ozbiljnim odgovornim namjerama prijavljaju na sam natječaj. Obično prema zakonu, dakle, taj iznos je negdje oko 3% maksimalno do 3% iznosa ukupne vrijednosti posla, što bi u ovom slučaju bilo negdje oko 90-95 milijuna kuna, s obzirom da je vrijednost ukupnog posla sa borbenim avionima negdje oko 3,1 milijardu kuna. Međutim, iz Ministarstva obrane nam nisu danas tijekom cijelog dana uspjeli odgovoriti, iako smo im upit poslali još jutros prilično rano, nisu nam uspjeli odgovoriti je li u ovom natječaju ovo bio instrument, jesu li nastojali na bilo kakav način osigurati interese Republike Hrvatske u slučaju da dođe do najgoreg scenarija do kojeg je i došlo, dakle da se naprosto zakomplicira stvar pred sam kraj i da nakon što je na natječaju netko odabran, ta stvar propadne jer sam natjecatelj nije uspio dati ono što je rekao da će dati, dakle kada je pobijedio na natječaju. Ostaje nam samo nadati se da će se u MORH-u ipak sjetiti da im je između ostaloga u opisu radnog mjesta da odgovaraju na upite medija. Hvala ti, bio je ovo Hrvoje Krešić s Markova trga. Ostanite i dalje uz nas, do kraja dnevnika donosimo i priču o gripi. Česta, očekivana, pa ipak svake godine smrtonosna. Cjepiva je dovoljno, ali nije za svakoga besplatno. Selimo se sada u Rijeku, gdje bi se u narednim danima trebala iskristalizirati situacija 3. maja. Čeka li ga stečaj ili strateški partner, odlučit će se za manje od mjesec dana. Više zna naša Katarina Brečić. Katarina, što je poručio privremeni stečajni upravitelj nakon današnjeg dolaska u posrnulo riječko brodogradilište? Pa po prvi put je došao tu 3. maj, razgovarao je sa predsjednikom uprave. 3. maja nije još uspio pogledati papire. Kaže da će mu idućih 8 do 10 dana uprava dati te papire da se vidi kakva je likvidnost 3. maja. U roku od 15 dana mora podnijeti privremeni stečajni upravitelj izvješće Trgovačkom sudu Rijeci, a već je za 6. veljače zakazano i novo ročište na kojem će sutkinja Trgovačkog suda odlučiti pokreće li se stečaj u 3. maju ili ne. Za sada znamo da je ovaj predstečajni postupak, odnosno postupak koji je uslijedio prije stečaja, eventualnog stečaja, pokrenut zbog 72 milijuna kuna duga i blokade koja je bila na računu 3. maja duže od 120 dana. Prema sadašnjim informacijama, dugovi 3. maja su oko 150 milijuna kuna, no ono što je apsurdno je da je 3. maj Uljaniku dao pozajmicu 600 milijuna kuna i kada bi Uljanik tu pozajmicu vratio 3. maju, tada bi 3. maj mogao nastaviti normalno poslovati, no to je iluzorno očekivati. Predsjednik, privremeni stečajni upravitelj,
stigao ovdje. Kratko je dao svoje viđenje situacije, rekao da je ovo jedna od zbiljnijih situacija, jer on je naime bio stečajni upravitelj niza poduzeća, vidio je puno toga do sada i kaže da je ovo jedna od zbiljnijih situacija jer se radi o velikom broju obitelji. Čekam da u narednih 15-20 dana ću sigurno to izvješće predati Trgovačkom sudu, a i nekakvu situaciju onda prezentirati u njemu, što znači sutra za 3. maj, da li ići nažalost na najgoru varijantu ili će se eventualno pojaviti nekakav strateški partner koji je voljan preuzeti u ovoj situaciji sada društvo 3. maj. Radnici se nadaju da do stečaja neće doći, nadaju se da pa će scenariju u kojem će se 3. maj i izdvojiti iz Uljanik grupe, da neće biti vezan za Uljanik brodogradilište koje je u puno većim problemima od njih. Kada su radnici, dok smo mi danas ovdje izvještavali, prolazili pokraj nas, govorili su rečenice poput evo idemo u Irsku, ne možemo ovdje više. Oni naime su primili 3 minimalca, očekuju razliku plaća, ne zna se što će biti s plaćom za prosinac, ne rade ništa, dolaze ovdje, a ne rade ništa, a nema niti materijala. Hvala ti, bila je ovo uživo iz Rijeke, Katarina Brečić. Dok je privremeni stečajni upravitelj u 3. maju službeno krenuo s procesom provjere financijskog stanja na temelju kojeg će se donijeti odluka o stečaju, u upravi Uljanik grupe izvijestili su da je produljeno radno vrijeme Data Rooma i svi potencijalni strateški partneri stanje u dvama brodogradilištima mogu provjeravati 2 sata duže svakog dana od 8 do 18 sati. Osim talijanskog Fincantieria i Div grupe kao i australske Scenic grupe kao potencijalni strateški partner spominje se jedno njemačko brodogradilište. Radnici Uljanika odlučili su pak da ne idu u novi štrajk, ali novi sastanak najavljuju za sutra. Traže i sastanak s upravom jer ne znaju što će biti s plaćom za prosinac kao i razlikom za 3 posljednje plaće, odnosno minimalac koji su primili. Sporočom rješavanja ovih ili neradom institucija, države i na kraju krajeva saborskih zastupnika na rješavanju problema Uljanika, nemoguće, nismo mogli više čekati rješenje. Iz tog razloga je 19 radnika danas do Marende dalo otkaze, i što je jako porazno jer se uglavnom radi o radnicima koji su iz proizvodnje, a nama je proizvodnik radnika itekako potrebno, tako da tako nešto nije dobro jer će to se i dalje događati u toku sljedećih narednih par dana. Vjernici po julijanskom kalendaru slave Božić. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović susrela se s mitropolitom ljubljansko-zagrebačkim Porfirijem u prigodi pravoslavnog Božića, a svoju čestitku uputio je Milan Bandić. Dopustite da prije svega svoje ime, ime grada Zagreba, svim vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti koji slave Božić po julijanskom kalendaru zaželim mir Božji, Hristos se rodi. Davor Dragičević, otac ubijenog banjalučkog studenta Davida, oglasio se danas putem Facebook grupe Pravda za Davida, poručivši da ga nisu uspjeli likvidirati. Poručio je da je jedini zahtjev da se predmet prebaci na državno tužiteljstvo i sve će brzo biti gotovo. Mogu me fizički ubiti, ali mi ostalo neće oduzeti, a to je istina i pravda za Davida. Cijeli fokus htjeli su skrenuti s priče tko je ubio Davida, a to je osnovno što nam u ovom trenutku treba. Tko je ubio Davida? Jedini zahtjev je da se predmet baci na državno tužiteljstvo i sve će brzo biti gotovo. Napisao je to Davor Dragičević. Podsjećamo, Dragičević se nije pojavljivao u javnosti od 30. prosinca, nakon što je posljednji put viđen tijekom prosvjeda u Banja Luci. U međuvremenu policija je za njim raspisala tjeralicu. Dramatična situacija u Bangkoku. Mlada se Saudijka zabarikadirala u hotelskoj sobi na aerodromu jer joj tajlandske vlasti nisu dopustile ulazak u zemlju i htjele su je deportirati u Kuvajt, preko kojeg je stigla iz Saudijske Arabije. No djevojka je to odbijala jer se boji osvete svoje obitelji. Tvrdi da joj je život ugrožen. Zahtijevala je azil i predstavnike UNHCR-a. 18-godišnja Saudijka je uspjela, spriječila je deportaciju kući gdje bi ju, kako tvrdi, mogli ubiti članovi njezine obitelji, a stigli su i predstavnici UNHCR-a. 2 je dana djevojka bila zabarikadirana u hotelskoj sobi na aerodromu nakon što su joj talijanske vlasti zabranile ulaz u zemlju. Tvrdi da su joj uzeli putovnicu i da je na aerodromu vidjela i saudijske diplomate. Ne napuštam sobu dok ne vidim UNHCR. Želim azil. Talijanđani pak tvrde da je ulaz u zemlju bio zabranjen jer nije imala povratnu kartu i rezervaciju u hotelu, što je uobičajena procedura. A na kraju, nakon javnog apela na društvenim mrežama, su joj omogućili ono što je tražila.
Dobili smo snažne garancije tajlandskih vlasti da dok cijela procedura ne bude završena, djevojka neće biti vraćena natrag. Predstavnik UNHCR-a je ovdje osobno. Rekao mi je da neće potrebati dulje od 5 dana kako bi djevojka dobila status tražitelja azila i kako će ju se moći poslati u neku treću zemlju. Djevojka se boji svoje moćne i stroge obitelji. Zlostavljali su je, tvrdi. 6 mjeseci između ostalog držali su je zatočenu u sobi samo zato što je skratila kosu. Spekulira se da sada bježi od dogovorenog braka ili da je odbacila islam, no planuje je bio završiti u Australiji. To je očito zabrinjavajuća situacija, no odgovorit ću kad dobijem pune informacije, no slučaj pratim preko društvenih mreža. Djevojka je u teškoj poziciji. Sličan slučaj Saudike koja bježi iz zemlje zabilježen je 2017. godine. Kako je završio, nije poznato. No zna se da Saudijska Arabija ima jedno od najstrožih propisa za žene kojima je glasanje dopušteno tek 2015. godine. Vanja Kranic, N1. Najmanje 3 osobe preminule su uslijed ekstremne hladnoće u Grčkoj, nakon što je snježna oluja pogodila veći dio te zemlje. 2 muškarca i žena preminuli su u automobilu koji se zaglavio u snijegu. Istražitelji pretpostavljaju da je ženska osoba ostala u vozilu, dok su 2 muškarca otišli potražiti pomoć. Sve 3 osobe bile su starije od 60 godina. Meteorolozi tvrde da najgore za Grčku još nije prošlo. Naime, od danas bi tu zemlju trebao pogoditi novi hladni val i snježna oluja. Vlasti pozivaju građane da ne izlaze iz svojih domova ako nužno ne moraju. Poseban oprez izdan je za starije osobe i kronične bolesnike. Bijela kuća možda je spremna na kompromis. Naime, signalizirano je da bi pregovori o deblokadi financiranja savezne vlade mogli dovesti do sporazuma u kojem predsjednik Trump odustaje od ideje da zid na granici s Meksikom bude od betona. Trump je ponovio svoju prijetnju da je, ako za par dana ne bude zadovoljan pregovorima, spreman proglasiti izvanredno stanje i upotrijebiti vojsku za izgradnju zida i time zaobići Kongres. Rekao je kako je spreman pristati na čeličnu barijeru umjesto betonskog zida. Demokrati su naznačili da bi mogli prihvatiti sporazum kojim se isključuje mogućnost betona, no predviđaju sredstva za čelik. No, vjerojatno bi tražili još ustupaka, poput zaštite za ilegalne imigrante koji su dovedeni u SAD kao djeca, takozvane sanjare, ili izmjene drugih mjera u proračunu. Izvori bliski administraciji Donalda Trumpa poručuju da deblokada još nije na vidiku. Vraćamo se u zemlju. Nakon što su iz udruge roditelja vitalno ugrožene djece Kolibrići optužili Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje da iznosi neistine kada tvrdi kako nema dokaza da je lijek Spinraza učinkovit, ministar zdravstva Milan Kujundžić rekao je da odluku o proširenju indikacije za sve lijekove pa i Spinrazu za liječenje spinalne mišićne atrofije donosi povjerenstvo za lijekove HZZO-a. Nisam nikada rekao da nije učinkovito, ja sam ministar, ja sam dakle politička osoba, a politika se ne miješa u lijekove. Lijekovi se stavljaju na listu instituciju koja se zove HZZO, a tijelo koje stavlja sve lijekove, isti je postupak, je povjerenstvo za lijekove, dakle oni odlučuju kada i u kojem obliku se koji lijek stavlja, a isto tako jednom mjesečno imaju, najmanje jednom mjesečno imaju sastanke povjerenstva kada se može proširiti ili suziti indikaciju. U Los Angelesu su dodijeljene tradicionalne nagrade Zlatni globusi, druge najznačajnije mainstream filmske nagrade odmah iza Oscara. U kategoriji najboljeg filma, drame, pobijedio je Bohemian Rhapsody, a glavni protagonist tog filma, Rami Malek, dobio je nagradu za najboljeg glumca za izvedbu Freddie Mercurya. U kategoriji glumica slavila je Glenn Close za The Wife. Nagradu za najboljeg redatelja dobio je Meksikanac Alfonso Cuarón za film Roma, koji je proglašen i za najbolji strani film. Kod televizijskih nagrada najbolja dramska serija je The Americans, a najbolja serija komedije The Kominsky Method. Zlatni globus za životno djelo dobio je Jeff Bridges za ulogu u filmu The Big Lebowski iz 1998. Inače, dodjela Zlatnih globusa često je glavni indikator za favorite za Oscara. There's only one thing we needed to do, and that was to celebrate Freddie Mercury in this film. Because we're talking about the character in our film is a domestic worker. It's a domestic worker from indigenous background. Again, so these are characters that rarely are put in the forefront in cinema. And pretty much we keep them in the background in society. We try to, even if they are not a minority. I think also we're getting to a point where women are taking control
and developing and starting production companies and nurturing stories that will give them good roles themselves and other good roles for women. And I really long for the day when it's not just a woman's movie, but just a good movie. Acknowledge my father in the end, because he more than anybody says, "You're getting an award for being funny? Ha! Let me see it." I za sam kraj priča o gripi, iako je se svake godine očekuje, iako postoje više manje poznata cjepiva i učinkovita, ona svake godine odnosi živote. Cijepiti se i dalje možete jer cjepiva ima, iako ono nije besplatno za sve. Više u priči Mateje Dominiković. Gripa i ove godine ubija. U klinici za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević s današnjim danom hospitalizirano je preko 30 pacijenata s gripom, a na dnevnoj bazi bilježi se i do 180 pregleda. Imamo jednog ili dva takva pacijenta kod kojih u tijeku gripe došlo do razvoja komplikacija koji su nažalost umrli, ali pacijenti koji imaju dosta popratnih bolesti, mi kažemo komorbiditeta, koji su u starije životnoj dobi. Oni slabijeg zdravlja oprezni su i cijepe se. Pa ja sam dijabetičar i osjetljiva sam. Meni svaka prehlada završava sa bronhitisom ili sa upalom pluća. Jeste se već prije cijepili? Svake godine. Imam neke simptome, bolovi u križima, nisku temperaturu, pijem lijekove tjedan dana, hoću napraviti preventivu. Zadnje dvije godine sam primao cijepivo, nisam imao tih tegoba, jel? S obzirom da Hrvatski zavod za javno zdravstvo još ima dovoljne količine cijepiva, onda sam se došao cijepiti. No doze su pri kraju, a udarni val gripe stiže tek krajem siječnja. Prošle godine u tom periodu zaraženi su se brojali u tisućama. Oni prvi 320 tisuća što se nabavilo na jesen je već potrošeno u potpunosti, onda je dodatno nabavljeno još 10 tisuća i to je sada već pri kraju. Mada još uvijek, važno je naglasiti da još uvijek ima u svim zavodima određena količina cijepiva. Prioritet su kronični bolesnici, trudnice i zdravstveni djelatnici. Odnosno, kada više ne bi bilo ljudi pod povećanim rizikom za koje je besplatno, onda bi ovo centraliziranim putem nabavljeno cjepivo koštalo 20 kuna po dozi. A pitanje je hoće li uopće ostati za cijepljenje zdravih mladih ljudi. I dok gripa hara Hrvatskom, Hrvati su poharali ljekarne. Šla više manje su to nekakvi bolovi u grlu, curenje nosa i slično. No simptomi gripe se da pače ovoga pojavljuju se malo pa se ljudi javljaju baš sa gripom. Preporuka ostati doma, liječenje simptomatsko. To vam je to, to jednostavno se mora preležati, nema druge. Znači liječenje normalno klasično analgeticima, dekongestivima, znači kapi, sprevi za nos, pastile za grlo, više manje su to znači simptomatska liječenja, kako kome trebaju odbolovati uz puno čajeva. Opće preporuke su još izbjegavanje zatvorenih prostora, aktivnost i zdrava prehrana. A najbolja prevencija, upozoravaju liječnici, uvijek je cijepljenje. Mateja Dominiković, N1 Zagreb. Snijeg je danas padao vrlo slabo i samo povremeno, no sutra bi mogao pojačati i iznenaditi čak i obalu. Detalje ima Teja Blažević. Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Snijeg danas jedva da je padao, ali zato bi ga sutra moglo biti i na moru. Bijele pahulje lepršaše gotovo sigurno u dalmatinskom zaobalju, a mogle bi se zabijeliti i gore na nekim otocima, čak i dijelovi obale južnije od Makarske. Intenziviranju oborine doprinijeće slabljenje ovog anticiklonalnog grebena sa sjeverozapada Europe, kako će nam se sa sjevera približiti frontalni poremećaj, ali generirat će se i ciklona u zapadnom Sredozemlju. U noći će biti još uglavnom suho, ali kako će biti pretežno oblačno, moguće su rijetke pahulje snijega. Slaba oborina najizglednija je na sjeverozapadu unutrašnjosti. Sutra će doći do pogoršanja vremenskih prilika i to od sredine dana. Na kopnu će padati uglavnom kiša i susnježica, u goriju snijeg. Snježnih pahulja, kao što sam rekla, bit će i na moru gdje će se miješati sa kišom, uglavnom u Dalmaciji. Na jugu Jadrana će sutra puhati bura kao i na ostatku obale gdje će poslije podne zapuhati jugo, umjereno do jako. Južno će strujanje biti unutrašnjosti gdje će dominirati uglavnom umjeren jugozapadnjak. Strujanje će naravno definirati temperature tako da će one u noći i ujutro biti uglavnom u rasponu od -7 do -3 na kopnu, duž obale oko nula. Sutra će na moru maksimalan broj stupnjeva biti oko 6-7, dok će unutrašnjosti vidimo biti hladnije i to većinom od 1 do 5.
U srijedu će biti još malo toplije, tako da će padati uglavnom kiša i susnježica, snijeg, eventualno u Goriju i u dalmatinskom zaobalju. Četvrtak bi trebao biti uglavnom suh, kao što možemo vidjeti duž obale, dok će na kopnu padati slab snijeg i zahladnit će diljem zemlje. Ljubitelji zime bit će zadovoljni i petkom, koji će biti još i hladniji, ali isto tako i vrlo skroman oborinom. Pratili ste Dnevnik N1 televizije, ostanite i dalje uz nas i uz naš web n1info.com. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri.